Na našu inicijativu dnevni red uvrštena jedna nova točka, a to je točka koja se tiče Dječje bolnice Srebrnjak, odnosno realizacije projekta izgradnje Dječjeg centra za translacijsku medicinu. Most se ovom problematikom ne bavi od jučer. Ovom problematikom bavimo se unatrag 3 godine, još od trenutka kada je na poziciji gradonačelnika bio Milan Bandić, zahvaljujući kojem ovaj projekt nije realiziran onda kada je trebao biti. Da nije bilo smišljenih opstrukcija realizacije ovog projekta, 2015. godine u najmodernijoj, najsuvremenijoj dječjoj bolnici u Europi liječila bi se djeca koje su opstruirali taj projekt u gradskoj upravi i nastavio onako kako je radio Milan Bandić. Što više, Tomislav Tomašević je na kraju godine, vjerojatno zbog specijalnih zasluga, nagradio te ljude dodatno financijski. Mi smo sada u situaciji da naš gradonačelnik ima 2 mogućnosti. Jedna je mogućnost da učini sve kako bi se realizirao projekt izgradnje Dječjeg centra za translacijsku medicinu i kako bi iskoristio 432 milijuna kuna koja je Europska unija već doznačila u Hrvatskoj. Dakle, novac je u Hrvatskoj. Novac trebamo znati potrošiti. Riječ je o bespovratnim sredstvima. To su dokumenti vezani za to. A je li vas možda zanima zašto je došlo do toga da su radovi stali? Recimo, možda vas to zanima. Možda vas niti ne zanima. Je li vas to zanima? Evo vidim, u javnosti zapravo nikog ne zanima zašto propadaju projekti od 400 milijuna kuna, zašto se u plinari generira gubitak od 400 milijuna kuna. Zapravo, moram priznati da smo iznenađeni da na takve teme nema adekvatnog odgovora. Koji je razlog toga? Koji nisu kadri prihvatiti pomoć onih koji znaju i bojimo se da bi nastavak ovakve politike mogao dovesti do potpunog paraliziranja grada Zagreba. Zato s velikim nestrpljenjem iščekujemo ovu sjednicu i želimo vidjeti kako će reagirati partneri Možemo na vlasti,